sati. Trčimo od Ivanić grada do grada Novske. Dužina etape je 72 km. Utrka je još uvijek u tijeku. Ja se trenutno nalazim na 49. km. Na cesti sam 5 sati i 1 minutu. Htio bih reći da ovu etapu posvećujem svojoj obitelji, mami, baki, jednoj divnoj ženi Gagi koja već 3 godine nije sa mnom, koja se preselila u drugi svijet, Bogu u krilo, i posvećujem dvijema divnim djevojkama, svojoj supruzi Ivani i čerkici Patrici. Ivana je veliku žrtvu podnijela za ovaj ultramaraton. Brojne su moje prospavane noći na kauču, dnevno boravku kako bi mogao ustati ujutro 4 sata i raditi dužine po 40 km, 20-30 km prije odlaska na posao. A ono kom posvećujem cijeli ovaj projekt je moja kćerkica Patricija, koja se sada, dok tata ostavlja korake na cesti Lijepe naše, bezbrižno igra u vrtiću. Također, posvetit ću ovaj ultramaraton svom pokojnom ocu, koji je položio život na oltar domovine, koji je poginuo braneći. Patricija možda nikad neće, to jest nikad neće imati priliku sjediti u krilu, ali zato će imati priliku gledati ovaj film i sjeća se svoga djeda kroz moje trkačke korake. Oh,